Dobar vam dan, lijep pozdrav svima, dobrodošli na kanal. Danas nastavljamo sa tumačenjem karata za desifriranje, za otkrivanje našeg nesvjesnog putem snova. U današnjem videu imamo kartu paraliza, znači kad sanjamo da smo paralizirani. Pa da vidimo. Snovi u kojima se ne možete kretati ili govoriti mogu vam izazvati veliku tjeskobu. Najjednostavnije objašnjenje je da se možete osjećati bespomoćno i zarobljeno u nekoj situaciji koju doživljavate. Iz raznih razloga niste u mogućnosti krenuti naprijed. Vjerovatno zato što ne možete odlučiti što je najbolje učiniti. Sanjati da ste invalid ili vidjeti osobu s invaliditetom ili korisnika invalidskih kolica u snu može odražavati vaš aspekt koji se bori da se izrazi ili ostvari svoj potencijal koji se bori da se izrazi ili ostvari svoj potencijal. Možda niste sigurni ili smatrate da su vaši ciljevi i ambicije iznad vaših mogućnosti. Možda neke situacija nije ispala kako ste se nadali ili vas je netko kao jako povrijedio, a vi to niste ni sami sebi priznali. Ako nepokretnost proizlazi iz pritiska tereta, to znači da ste preuzeli previše odgovornosti. Možda ćete morati češće reći ne ili tražiti pomoć od drugih. Evo, to bi bila karta koja objašnjava kad sanjamo da smo paralizirani, šta to znači za podsvijest, šta nam podsvijest želi poručiti. Hvala vam lijepa na gledanju, želim vam ugodan dan i do jednog sljedećeg videa. Pa pa!